Istinska realnost nije materija, već je to vibracija, energija. To dokazuju istraživanja fizičara, posebno atomskih fizičara. Ova činjenica ima nesagledive posljedice po naš život. Ako je sve energija, tada su i naše misli energija, a to znači naše misli posjeduju potencijal koji u izvanjskom svijetu može proizvesti neki učinak. Misli nisu nešto što se odvija samo u našim glavama. Ako je sve energija, tada je i čovjek energija, a to znači dvije stvari. Prvo, čovjek je sposoban razvijati se kako i koliko god želi. Drugo, čovjek je besmrtan. Energiju nije moguće uništiti. Pogledajmo što se događa ako nekom tijelu dovodimo energiju. Vibracija, frekvencija tog tijela povećava se, a to znači stanje tijela se mijenja. Iz komada leda nastaje voda. Ako i dalje dovodimo energiju, voda se pretvara u paru. I ako naše oči više ništa ne vide, ipak je još uvijek sve tu. Ništa nije jednostavno nestalo. Tu se radi o fizici, a ono što vrijedi za led i vodu, naravno i za čovjeka vrijedi. Ako nekom čovjeku uspije značajno povećati svoju vibraciju, logično je da će doći trenutak kada će postati nevidljiv. Tu nema ničeg zajedničkog s mistikom ili magijom, nego s fizikom. Ako je takav čovjek nevidljiv, tada to ne znači ništa drugo nego da je svoje grubo materijalno tijelo preobrazio u finije, suptilnije i da ne postoji smrt. Ideja da postoji smrt je krajnje materialistički način gledanja na stvari, kojeg smo sami sebi priuštili i s čijim posljedicama sada moramo živjeti. Prije 2000 godina je Isus pokušao pokazati da smrt ne postoji. Smrti, gdje je tvoj žalac? Ali samo su rijetki shvatili o čemu se radi. U te rijetke pripada atomski fizičar Jean-Emile Charron. Naslov jedne od njegovih knjiga je Ja sam star 15 milijardi godina. 15 milijardi godina zbog toga što fizičari smatraju da je svemir toliko star. I za njega smrt ne postoji. Ako je dakle čovjek vibracija, tada se te vibracije daju po volji mijenjati. Pitanje je samo kako. Odgovor je jednostavan. Kroz naše misli. Našim mišljenjem mi mijenjamo vibracije tijela. To je lako isprobati. Mislite na ljubav. A sada mislite na mržnju. Učinak na tijelo je sasvim različit, zato što se vibracija mijenja. Mi se možemo do krajnosti unijeti u materiju. Neki ljudi to obilno prakticiraju. Ili se možemo, što se kaže, izdići u nebo. Sve ovisi o nama. Sjećate se principa slobodne volje? Kako je sve vibracija, bolest nije ništa drugo do disharmonija, disbalans, vibracija. Zato je posve očito da se na takvu disharmoniju može utjecati uz pomoć drugačijih vibracija. A to znači kroz glazbu, boje, mirise, a sasvim razumljivo i kroz naše mišljenje. Ova spoznaja uopće nije tako nova. Novalis, veliki pjesnik i mistik romantike, formulirao je to kratko i jasno. Svaka bolest je glazbeni problem. Dakle, problem vibracija. Time nam već logika i fizika kažu da se bolesti mogu liječiti pomoću misli. Sve je pitanje energije, a time i vibracija. Čovjeka možemo primjerice promatrati kao glazbeni instrument. Glazba i tonovi su, kao što znamo, također vibracije. Ako neki instrument nije usklađen, on proizvodi disharmonične tonove. Čovjek može biti jedan takav neusklađen instrument koji neprestano proizvodi disharmonične tonove, a to znači agresije, sukobe, nezadovoljstvo, depresiju. Sigurno poznajete izraz raštimanje. Sada se radi o tome da ovaj instrument imenom čovjek uz pomoć našeg mišljenja ponovo uskladimo. Ali to nitko ne može napraviti za nas. Svaki je čovjek odgovoran za sebe samog i za svoje mišljenje, a time i za harmonične ili disharmonične vibracije koje stvara i odašilje od sebe. Čovjek se naziva i personom.
U riječi persona nalazi se latinska riječ personare. Sonare znači zvučati, a personare znači zvučati kroz. Čovjek je time onaj kroz kojeg zvuk prolazi. I ovdje opet imamo ton, vibraciju. Svaki je čovjek ton, a svaki se ton može po želji promijeniti. On je harmoničan ili disharmoničan. Ako želite svoje probleme optimalno riješiti, ako želite svoje ciljeve doseći brzo i s malo truda, tada morate na umu uvijek imati ovu činjenicu. Sve je vibracija, a time sve je promjenjivo. Za materijalistički usmjerenu medicinu je naravno mnogo toga neizlječivo. Ovo međutim ni na koji način ne odgovara iskustvima do kojih se stalno dolazi i nikako ne odgovara najnovijim spoznama iz područja atomske fizike. Mi rasipamo naše vrijeme i naš novac ako se držimo materijalističkih pokušaja objašnjavanja. Puno je bolje da se držimo fundamentalnih, univerzalnih temeljnih principa. A takav temeljni princip glasi: sve je vibracija. To kazuje i naš govor. Uzmimo riječ realnost. Što ona znači? Ta se riječ sastoji od re i al. Re ili također ra na egipatskom jeziku se nazivao bog sunce. A što je sunce drugo nego vječni simbol energije i vibracija? Sunce je toplina, svjetlo. Svjetlo je vibracija, energija u pravom smislu. A al ukazuje na al, njemački univerzum, ili također i na Allah, Bog. Realnost je time božansko, univerzalno svjetlo, božanska vibracija. Ne postoji ništa drugo. Ovo je realnost. Imajte to na umu kada se radi o vašem životu. Vi odlučujete o tome hoćete li se svojim načinom mišljenja uživjeti u tamu ili ćete se uzdići u svjetlo. Vi o tome odlučujete i nitko drugi. Ovo je realnost. Sve drugo je ograničeno razmišljanje, neznanje, praznovjerje. Ako mislite da je svijet dolina suza, svojim se mislima spuštate na niže. To je tako. Ako mislite da je svijet radosna svečanost, svojim se mislima uzdižete, sasvim sigurno. To nije mistika. To nije religija. To je čista fizika. Ako vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na naš Atma kanal. Ne zaboravite kliknuti na ikonu zvona kako ne biste propustili nijedan novi video.